Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega i izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem sudim i sud je moj pravedan, jer ne tražim volju svoju, no volju Otca koji me je poslao. Gospodi, slava Tebi! Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha sada uvijek i u vijekove vjekova. So duhi pravedni skočaši sja dušu, raba Tvojega spase u pokoj, sokranjaja ljubav blaženoj žizni, jaže u Tebe, čovjekoljubče. Pokojiši Tvoji, Gospodi, gdje si sjati Tvoji Upokojevaju sja, upokoj dušu rad Tvojego, jako jedinje si čovjekoljube. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Ti jesi Bog sošeri vladi uzjočovani, razrešivi, sami dušu raba Tvojego upokoj. I Hristo i Bože, Ekovami, jedna čista i nedoročaja djevo, Boga nesjeme nedoročaja, moli spasti sja dušu Jego. Pomili nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za upokojenje duše u sluge Božje, Đure nam se oprosti svaki grijeh svoj, evo i Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Da Gospod nastavi dušu njegovu, tamo gdje pravednici nalaze pokoj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Milost Božiju carstvo nebesko oproštaj njegovih grijehova, Krista besmrtnog, care Boga našega molimo. Podaj, Gospodi, Gospodu se molimo. Gospodi, pomiluj. Bože, duh ovaj svakoga tijela koji se smrt zgazio, đavalo besnažio, život svijetu svoj darivao, Ti sam, Gospodu, pokoj dušu, usluge Božje iz Đure u mjestu svijetom, u mjestu odmora slavno, dakle održe svaki bol, Boga uzesanje, svaki grijeh učinio rečju, djelom mišlju, Ti mu kao blag i čovjek koji bi Bogu oprosti. Nema čovjeka da živi, da ne griješi. Ti si jedini bez grijeha, pravda Tvoja pravda, vječna je riječ Tvoja istina, i stiva spasenje, život i pokoj usluge Božjeg Đure i Hriste Bože naš, Tebi slavu nosimo, sa bespočetvenim Otcem, vrsnim blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i u vijek i u vijekove vjekova.